Od danas je službeno. Advent u Mostaru počinje 15. prosinca ove i trajaće do 9. siječnja sljedeće godine. U okviru adventa bit će i zimski grad u parku Zrinjevac, kao i doček nove godine na otvorenom. Izvjesno je da se iz gradskog proračuna neće potrošiti niti jedna marka za organizaciju adventa u Mostaru i dočeka nove godine. A protekloga mjeseca burna se rasprava vodila oko naziva i duljine trajanja manifestacije. Krenula je od inicijative zamjenika predsjedatelja gradskog vijeća Velibora Milivojevića, koji je smatrao da prvotni termin završetka 2. siječanj nije primjeren, te da zbog pravoslavnog Božića advent treba trajati duže. Volja postoji da se stvarno borimo za prava svih građana i da svi građani u gradu Mostaru budu zadovoljni. Mislim da će i ovakva jedna odluka tome doprinijeti i da svi zajedno uživamo i u adventu, a onda i u novogodišnjim i božićnim pravoslavnim praznicima poslije toga. Naziv advent, koji se uglavnom koristi diljem svijeta za ovu vrstu manifestacije, pojavio se kao sporan uz kritike da nisu svima ispoštovana građanska prava. Ovdje se nikome ne uskraćuju njegova prava, čak što više možda ta raznolikost i to zajedništvo koje trebamo pokazati kod svih manifestacija. A za Ramazan ili za Bajram, ista ovakva, znači mi osmišljavamo tu manifestaciju. A da li je to advent, da li je to Ramazan, da li je Winterville ili kako god se svih ovih godina zvalo, tu sam vrlo jasno iskomunicirao. Mi moramo u jednom momentu prestati davati imena specifična za grad Mostar. Politički korektno ili ne, ovogodišnja se manifestacija zove adventa, a u okviru adventa bit će zimski grad i doček nove godine. Park Zrinjevac će, kako je najavljeno, u bajkovitom zdanju uz klizalište nuditi zabavne sadržaje, a kućice na šetnici gastronomsku ponudu. Svakodnevno će odjekivati note brojnih domaćih i gostujućih bendova. Poslastica za doček je koncert Indire Levak.